Nikša Bender. Od 1.7. sam umirovljenik koji ne miruje, istina, ali još uvijek se pomalo bavim svim onim aktivnostima koje sam i prije radio, kao karneval i izdavačka djelatnost i tome slično. I rodio sam se u Dubrovniku. Interesantno da sam se rodio u kući gdje je prijebila Turska zajednica preko puta dvora i nadam se da ću u Dubrovniku i umrijeti, jer malo je reći da volim Dubrovnik i malo je reći da osjećam grad i sve njegove ljude. Istina, to više nije onaj grad od prije 20-30 godina kad si mogao od vrha do kraja Straduna bi ti trebalo pola sata jer bi se svakome trebalo javiti i tako dalje. Istina, sa onim kenoma, a ne ovim danas Bog. Tu smo ispred hotelera. Meni jako dragog hotela iz višeg razloga, to ne pravim neku rang listu, ali naime, dok sam bio u Dalmacije turistu, negdje 70-ih godina, gospođa Natalija Gržetić, s kojom sam imao jako dobre odnose, i zamolila je da dogovorimo što bi konkretno Dalmacija turist mogla napraviti da puni hotelero i da hotelero postane hotel. Ovo je bio predviđena zgrada za dom ugostiteljskih djelatnika, odnosno budućih djelatnika kao škola. Hotelero tad nije imao ovako obnovljene ni sobe, ni bazen, ali je bio specifičan, bio je interesantan jer su radili isključivo mladi ljudi koji su, bez obzira na svoje znanje, ponekad male i kikseve, ali su sa puno energije, puno ljubavlju, što tim gostima, to su bili pretežno stariji gosti, bilo jako lijepo i volili su. Danas opet Lero ima svoga ječari, jer svi ti ljudi koji su tad počeli radi, još su i danas normalno stariji za nekakvih 40 godina, ali prilazu gostima kao domaćini, kao da si došli kod njih. Više od polovine moga radnog vijeka sam proveo u turističkom društvu, odnosno kasnije, poslije rata, to su postale turističke zajednice, turistička društva su ukinuta. Međutim, mislim da je to velika šteta i nedostatak, jer turistička društva su se bazirala na volonterskom radu. Okupljali su sve one koji vole turizam, bez obzira da li su privatni iznajmljivači ili samo žitelji određenog mjesta. Recimo u Lapadu smo imali preko 200 ljudi koji bi se odazvali, bilo da je to čišćenje proljetno, bilo da je to aukcija kolača, bilo da su to lapadske večeri itd. A tako i u Gružu, tako je bilo i u drugim mjestima gdje su živjeli i radila turistička društva. I čini mi se da je, ponavljam, velika šteta što su se društva ukinula. Istina, novi zakon o turističkim zajednicama i govori, ali jako kratko i nedefinirano, da ostavljaju mogućnost da se pri turističkim zajednicama osnuje turističko društvo. Međutim, nažalost, na našem području nije ni jedno osnovano. Vjerujem da će možda se osnovati, iako čisto sumnjam, jer sve manje ljudi koji žele i vole raditi volonterski. Današnje turističke zajednice su, eto, više postale zajednice u službi promocije, u službi
destinacije i u službi, ja bih rekao, prodaje hotelskog smještaja. Međutim, to je razlog da su one izgubile onu svoju prvobitnu ulogu i po meni, otkad se politika umješala u, odnosno otkad se uplela u turističke zajednice, to više nije to i mislim da ne može jedan gradonačelnik biti predsjednik turističke zajednice i zbog svojih obaveza i zbog svog poznavanja te problematike, pogotovo u nekim drugim manjim mjestima gdje ljudi nisu za to osposobljeni. Ja se dobro sjećam da smo pokojni Kalačić, gospodin Marega, to je Cavtat, Župa, Gruž, da smo znali sjedati u ispred turističkog društva Lapad i zajednički osmišljavati programe, sudionike u programu, zajedničke brošure itd. Isto tako je to nastavila i turistička zajednica, pa smo imali vodič grada Dubrovnika koji je glasio Dubrovnik Rivijera, pa smo imali cijenik individualnog smještaja, isto tako Dubrovnik Rivijera. Međutim, zadnjih godina svaka zajednica koje su postale općine izdava i svoju imidž brošuru i nestalo je tog naziva Dubrovnik Rivijera, tih zajedničkih akcija, iako ih ponešto ima, međutim, svak radi u dijelu svoje općine samostalno i mislim da to nije dobro. Znate, ovako kad analizirate 45 godina rada u turizmu, čini mi se, osim sekcije koje smo onda imali u turističkom društvu Lapada, to je sekcija mladih, gdje se okupljalo preko 200 mladih osnovaca koji su sticali organizirano, programski, osnovna znanja o turizmu. Meni se evo i jučer desilo da su me dvoje danas više gospara sa djecom i tako dalje rekli: Dundonikša, dobro, zašto više nema turističke sekcije, ja bih volio da moj mali stekne ono što sam ja i tako dalje. Jer oni su imali, osim pregleda grada, osim izleta po Rivijeri, osim ovih bližih gradova, posjete i tako dalje, ali su se učili i ponašanju. Toga više nema. Mi smo čak u školi, ja sam u srednjoj školi, a i u gimnaziji, bio je predmet turizam. Ako mi želimo biti grad, onda svaki građanin, ako želimo biti grad turizma, onda svaki građanin mora biti turistički djelatnik, bez obzira da li on izdava ili ne izdava, ali će ga neko zaustaviti, pitati itd. Bez tog odnosa gosta i sugrađana, odnosno žitelja ovoga grada, jednoga prijateljskog odnosa, jednoga dobronamjernog odnosa, ne možemo govoriti o turizmu, bez obzira na sve studije i svega onoga ostaloga. Dok god budemo brojili, samo brojili goste, dok god budemo pričali o ekskluzivnoj destinaciji, dok god budemo uzdisali za takozvanim bogatim gostima i tako dalje, mi nećemo puno naprijed. Sa ovim, ja moram kazati da se ne slažem sa zagovaranjem kruzing turizma u ovlikom broju koliko to imamo ljeti, kad nam bude po 15.000, jer svaka stvar ima svoju mjeru. U ovoj čaši možete staviti dec, ne možete dvije, tako i grad ne može podnijeti više nego što je to normalno. Ali ono što bi ja volio, to je od prodavača, od građana koji šete ulicom, od konduktera, odnosno vozača autobuse, osmijeh na licu.
osmijeh, da gost osjeti da je on dobrodošao. I to je sigurno ono što nam fali, to je ono što će navratiti gosta, pored normalno svih onih akcija koji se rade od destinacijskog menadžmenta, turističkih zajednica, grada i ostalih.